Dobar dan svim posjetiocima školske web stranice. Kao što znate, u tijeku je projekt informatičke grupe pod nazivom Intervju mjeseca. Ja sam Ino Lazar i danas ću ugostiti zamjenika ravnatelja i pedagoga škole Nikolu Vuković. Pa dobar dan. Dobar dan i tebi. Pa evo, za početak da vas pitam, kako raditi dva posla istovremeno? Kako ste se na to odlučili? Pa odlaskom gospodina Trepoca na bolovanje ukazala se potreba da se nastavi posao ravnatelja, budući da se radilo o mjesecu lipnju, kada je završetak nastavne godine, trebalo je završiti nastavnu godinu, potpisati svjedodžbe, a i svi oni poslovi koji prethode početku nove školske godine, pa sam smatrao da kao pedagog škole mogu nastaviti taj posao. Evo, školski odbor mi je dao povjerenje i do danas radim posao zamjenika ravnatelja škole. Oba dva posla su zaista odgovorna, zahtjevna i nije dovoljno samo ovih 8 sati u školi raditi, već kod kuće i do 2 do 3 sata pripremam se za rad, proučavam zakone, propise, da bi mogao kvalitetno obavljati ova dva posla. Pa evo, je li vam lakši posao ravnatelja ili pedagoga? Možete ukratko opisati naši kao posao. Svakako da mi je posao pedagoga lakši, jer 20 godina u našoj školi sam kao pedagog. To sam studirao, stručno se usavršavao kroz ovih 20 godina i postigao određene rezultate na svom poslu. No i posao ravnatelja nije mi stran, jer sam zaista kroz ovih 20 godina dobro surađivao sa svim ravnateljima, bilo ih je troje, i poznat mi je posao ravnatelja. Posao pedagoga i ravnatelja se u mnogo čemu podudaraju, pa mogu reći 75% imamo zajednički opis poslova, a najvažnije je dobra suradnja između ravnatelja i pedagoga. Pa evo, zaista mogu reći da su ova dva posla povezana i mogu ih bez problema obavljati. Znači, vi ste pedagog savjetnik, možete li nam opisati što to znači i kako ste došli do te titule? Pedagog savjetnik, to je zvanje koje može dobiti svaki pedagog u osnovnoj školi, isto tako i u srednjoj školi. To je najveće zvanje koje može postići jedan pedagog u osnovnoj školi. Evo, ponosan sam na to svoje zvanje, jer prije 10 godina sam među prvim pedagozima u osnovnoj školi u Republici Hrvatskoj imenovan pedagogom savjetnikom. Pedagog savjetnik postiže se na osnovu rada. Rad prate djelatnici škole, ravnatelji škole, a isto tako i savjetnici iz Agencije za odgoj i obrazovanje. Pa na osnovu mog do sadašnjeg rada, savjetnici su, a i ravnatelji škola, potvrdili da mogu zaista imati zvanje pedagoga savjetnika. Na školskim web stranicama ste napisali da ste objavili 18 stručnih radova i da ste autor dvije knjižice. Pa gdje pronalazite toliko inspiracije i motivacije za pisanje? Pa ove godine na državnom skupu u Opatiji ponovno sam proglašen, odnosno uvršten među 10 najobjavljenijih autora u Republici Hrvatskoj što se tiče učitelja praktičara. Ja kao pedagog, stručni suradnik u našoj školi objavio sam do sada 18 stručnih radova u znanstvenim časopisima, a posebno u časopisu Napredak. To je najstariji pedagoški časopis u Republici Hrvatskoj i zaista sam ponosan na taj svoj rad. Na svim državnim skupovima na kojima sam sudjelovao nastojao sam prezentirati svoj rad i rad naše škole, pa iz tog mog rada proisteklo tih 18 radova, 10 oglednih predavanja, a najmanje 50 prezentacija o radu naše škole. Ne samo o mom radu kao pedagogu, već i o radu svih učenika naše škole, učitelja, pa evo, na osnovu toga zapravo je sve to i proizašlo. Motivacija mi je moj rad u školi, svoj posao pedagoga izuzetno volim i svakog dana nastojim da ga što više unaprijedim. Svi učenici, učitelji koji su kroz ovih 20 godina zajedno sa mnom radili, zapravo su stvarali ove moje radove. Ja sam to samo objedinio ili nekakav stručni članak napisao, kao isto tako i stručni rad. Pa evo, upravo iz toga je proizašlo taj moj doprinos. Kojim dostignućem ste posebno ponosni u svom radu? Pa evo, prvo bih rekao da sam ponosan na status u našoj školi, jer 20 godina raditi u školi, i to najvećoj školi u Koprivničko-križevačkoj županiji, kao stručni suradnik pedagog. U početku bio sam sam kao stručni suradnik, ali sada s ponosom mogu reći da smo
jedna od rijetkih škola koja ima kompletan stručni tim u osnovnoj školi. Ponosan sam na svoj rad, evo ovaj stručni rad, jer se zaista svakodnevno nastojim stručno usavršavati, nastojim prezentirati svoj rad, a isto tako i rad naše škole. Ponosan sam i na dostignuća koja sam postigao u nekim pojedinačnim radovima s učenicima, a to su savjetovanja učenika, usmjeravanje učenika, a sve to su i povratne informacije kad kasnije učenici odu u srednju školu, a isto tako i na fakultet. Isto tako mogu reći da sam ponosan na sudjelovanje u povjerenstvima na nivou grada i na nivou županije, kao i što sam bio voditelj pedagoga i psihologa kroz 6 godina na nivou Koprivničko-križevačke županije. Nedostaje li vam razredništvo? Volite li obavljati dužnosti razrednika i zašto? Da, evo, moram napomenuti da u 20 godina mog pedagoškog rada, 16 godina sam bio razrednik. Nije baš uobičajeno da stručni suradnik pedagog bude razrednik, no s obzirom na okolnosti koje su bile u našoj školi, prihvatio sam posao razrednika i na to sam zaista ponosan. Posebno bih se zahvalio ravnateljici Vuljak i ravnatelju Krupskome koji su mi omogućili da budem razrednik u to vrijeme kad su oni bili ravnatelji škola. U ovo vrijeme kad je kolega Trepotec ravnatelj nisam bio razrednik. Posao razrednika je zaista odgovoran. Nije to samo vođenje razreda, vođenje roditeljskih sastanaka i odlazak s učenicima na izlete, već je to znatno, znatno više. U prvom redu istaknuo bi odgojnu ulogu razrednika kao jedan od najznačajnijih i najvažnijih poslova svakog prosvjetnog djelatnika, odnosno učitelja. Razrednici u našoj školi, a i svi u svim školama, znadu kakav je to posao, od dokumentacije, od suradnje s roditeljima, od suradnje s članovima lokalne zajednice, od suradnje s ostalim učiteljima, pa zaista ova 4 sata koji svaki učitelj kao razrednik ima dodatno, znači je premalo da bi se svi ovi naši poslovi kvalitetno odradili. Pa prema tome u 4 sata zaista svi razrednici moraju uložiti dosta truda. Kroz 16 godina koliko sam bio razrednik, zaista sam puno naučio, a posebno u neposrednom radu s učenicima, kroz radionice, razgovore, paralonice. Pokušali smo i nekoliko debata ostvariti, tako da zaista mogu reći da je posao razrednika kvalitetan, odgovoran i svaki razrednik vjerujem da je ponosan na taj svoj posao. Što mislite o našoj školi, njezinim učenicima i učiteljima, te njihovim dostignućima? Kao što sam rekao, naša škola je najveća škola u Koprivničko-križevačkoj županiji, koja je osnivač županija Koprivničko-križevačka. Ove školske godine imamo 742 učenika, raspoređenih u 41 razredni odjel. S učenicima radi 58 učitelja i stručnih suradnika. Jedna smo od rijetkih škola u našoj županiji, a i šire, koja ima kompletan stručni tim. Na to sam vrlo ponosan. Tradicija školstva u našem gradu je duga. I za 2 godine proslavit ćemo, odnosno obilježiti 240 godina školstva u Đurđevcu. Prije 10 godina sam napisao jednu knjižicu koja je imala naslov 230 godina školstva u Đurđevcu i evo sada pripremam, a to je ova ekskluziva, najavljujem i drugi nastavak, novu knjižicu koja će obuhvatiti ovih zadnjih 10 godina školstva. Pa će to, nadam se, podržati i grad, lokalna uprava, da je ova knjižica izađe na vidjelo. Učenici naše škole sudjeluju u mnogim natjecanjima, gotovo iz svih predmeta u znanju, a isto tako i u mnogim natjecanjima u športu. Ponosan sam na rezultate koje postižu, ne samo u športu, već i u znanju. Imamo učenike koji su prvim mjestima na županijskim natjecanjima, 2. i 3. mjesta rezervirana su za našu školu. I to je zaista za našu školu pohvalno, a posebno za učitelje koji pripremaju učenike, a i za učenike jer bez svog vlastitog truda i znanja ne bi postigli ove značajne rezultate. Naša škola sudjeluje i u manifestacijama na nivou županije, a posebno na nivou grada. Pa na taj način mogu reći da svi učitelji i učenici, organizatori pojedinih manifestacija, sudionici u manifestacijama, a isto tako svojim prijedlozima obogaćuju kulturnu i javnu djelatnost našeg grada.
Istaknuo bih da smo domaćini znanstvenih skupova, pogotovo stručnih aktiva učitelja po pojedinim predmetima i naši učitelji i stručni suradnici su nositelji tih projekata. Naša škola poznata je po projektima. Prvi u ovom dijelu Hrvatske započeli smo prije 16 godina s projektnim nastavama i to ozbiljnije raditi i ostvarili smo u 10 godina preko 700 projekata. To je veliki broj projekata, ne samo da je to ostvareno, nego to je i dokumentirano što na video materijalu, što u pismenom obliku, pa smo mogu potvrditi jedina škola u našoj županiji koja ima kompletnu dokumentaciju u obliku zbirka radova učenika i učitelja. Posebno sam isto tako ponosan na naše stručno usavršavanje. 8 stručnih aktiva u tijeku školske godine svake, dokumentirano isto tako, učitelji pišu svoje radove, svoje bilješke, analize, sudjeluju u kratkim akcijskim istraživanjima, a sve u cilju unapređivanja rada naše škole. Ove školske godine isto tako mogu reći da smo više vremena uprava škole, evo i ja, predložili da više vremena učiteljima u satnicu stavimo dodatnu nastavu. A to je vrijeme kada će učitelji zajedno s učenicima pripremati natjecanja, pripremati prezentacije, da bi naša škola još bila prepoznatljiva. A školski kurikulum upravo o tome govori. Kurikulum nije samo dokument koji je popisao poslove, već on predstavlja jedan temelj, osnov da bi škola bila prepoznatljiva ne samo u županiji, nego i na području Republike Hrvatske. Kako biste ocijenili suradnju škole s roditeljima i lokalnom zajednicom? Roditelji naših učenika dolaze na roditeljske sastanke. I prema analizi i evidenciji svake godine, 98% roditelja dođu na roditeljske sastanke, minimalno 2 puta. Kao nekakva zakonska obveza je bar 4 puta godišnje da roditelji ostvare suradnju, bilo putem roditeljskih sastanaka ili informacija. Taj postotak u našoj školi je zaista velik. I u okruženju nisam još čuo da neka škola ima ovako veliki postotak. I na to možemo biti ponosni. Specifično za našu školu su oni zajednički roditeljski sastanci, bar 2 u tijeku školske godine, gdje ja kao pedagog ili neko od članova stručnog tima škole ostvarimo neku temu koja je zajednička za sve roditelje, a nakon toga razrednici idu s roditeljima naših učenika u razredne odjele. Dolazak na individualne informacije također je vrlo dobar i ovisi naravno od razrednog odjela do razrednog odjela, ali razrednici prema svojim izvješćima govore da su izuzetno zadovoljni sa suradnjom s roditeljima. Od 742 učenika, ili prošle godine smo imali 749, samo 3 roditelja od naša 3 učenika nisu došla u školu, već su bili pozvani službenim putem i javili su se telefonski. Znači, možemo reći da smo zaista 100% ostvarili suradnju s roditeljima, s nekima vrlo dobro, evo, s nekima onaj minimum koji je potreban. Što se tiče lokalne uprave našeg grada, udruga u gradu, ustanova, ostalih škola, dječjeg vrtića, mogu reći da naša škola ima izuzetno dobru suradnju. Sudjelujemo na manifestacijama u gradu, da ih sad ne pobrajam, ali od Malog Fašenka do Đurđeva, uskrsnih priredbi, Epicokijade, Dana voća, Dana jabuka, Medvenog dena i svih ostalih manifestacija naši učenici i učitelji sudjeluju. Što s programom, što kao sudionici. Suradnja s policijskom postajom Đurđevac je izuzetno dobra. Od projekata koji se odnose na sigurnost u školi, sigurnost u prometu, preventivnog programa, što je sada vrlo aktualno. Pa evo, najavljujem, uskoro će doći djelatnici policijske uprave iz Koprivnice, kao i naše policijske postaje u Đurđevcu. Imat će predavanja i za roditelje, i za učenike, a nastavit ćemo s radionicama za učenike. Suradnja sa vrtićom izuzetno dobra, jer vrtić je taj koji nam priprema naše buduće učenike. Suradnja sa gimnazijom i strukovnom školom je dobra.
Profesionalno usmjeravanje mi ovdje obavljamo, stručni tim škole kao i svi učitelji, a onda povratne informacije su nam vrlo važne i dragocjene od stručnih suradnika i ravnatelja naše gimnazije i strukovne škole. I da zaključim, mogu zaista posvjedočiti da je naša škola postavila vrlo dobru, pa čak bih rekao i odličnu suradnju s roditeljima i lokalnom upravom. Imate li kakvih profesionalnih planova u budućnosti koje bi nam željeli otkriti? Smatram da svaki djelatnik u školi, svaki učitelj i stručni suradnik u prvom redu treba raditi na svom stručnom usavršavanju. Jer onaj fakultet kojeg smo svi završili nije dovoljan da bi mogli svakodnevno obavljati ove svoje dužnosti koje imamo u školi. Potrebno je i informatička pismenost, i sve ostale pismenosti i kompetencije koje svaki učitelj treba imati. Stručno usavršavanje mi je vrlo važno i za čisto si stavio da svake 2 godine bar jedan stručni rad ili stručni članak objavim i nekoliko javnih prezentacija, da li svog rada ili rada učenika i učitelja naše škole, pa prema tome, evo, to mi je jedan od profesionalnih. Planiram još i magistarski rad, nešto sam krenuo, prikupljam materijale, pa nadam se da će i to u mom profesionalnom radu biti ostvareno. Što se tiče ovako privatnog, volim putovati i nadam se da ću imati više vremena za svoje slobodno vrijeme, da ga iskoristim za putovanja, jer i na taj način zapravo susreću se mnogi ljudi, pa i kolege pedagozi, učitelji, pa razmjenjujemo mišljenja. A i ono što mi je hobi, to je fotografija. Nadam se da će zaista biti vremena i za fotografiju, pa da zajedno sa još učiteljima i našim djelatnicima u školi postavimo još koju izložbu fotografija. Želite li nešto poručiti za kraj? Neki savjet ili preporuku za gledatelje intervjua i učenika u škole? Pa učenicima evo želio bih poručiti da životni put nije jednostavan, da je krivudav, da ima mnogo prepreka, i da mi učitelji u školi, uz njihove roditelje, smo ti koji ih trebamo usmjeravati. Vodimo ih po tim krivudavim putevima. Znam da je to često za učenike teško, shvatljivo, da nas smatraju kao problem, da možda nalaze drugačije načine, lakše da ostvare svoje nekakve ciljeve. Ali posao učitelja je zaista da ih odgajamo i da im dademo određena znanja koje će oni kasnije koristiti. Ja kao pedagog i stručni suradnik u školi pomažem svima učiteljima, ostalim stručnim suradnicima, učenicima i roditeljima da ostvarimo one planove koje moramo ostvariti u školi, ali nadam se da postižemo i znatno više, a to je onaj odgojni utjecaj i odgojni dio kojeg svakom učeniku i svakom pojedincu treba staviti. Poručio bih učenicima da slušaju svoje roditelje, da su roditelji prvi odgajatelji koji će im pomoći, mi im pomažemo u školi, a sve na dobrobit njih. Svi oni rezultati koje sada oni postižu, možda im se ne čine toliko važni, ali će ih kasnije upotrijebiti i vjerujem da će se kasnije sjetiti i riječi roditelja, a i nas učitelja u školi, da smo im kad tad pomogli u određenim dijelovima njihovog životnog puta. Roditeljima bih poručio da su oni naši partneri i da to tako trebamo shvatiti. Jer zajedničkim odgojnim djelovanjem i roditelja i nas učitelja možemo jedino kod učenika stvoriti predznanja, vještine i sve ono potrebno što će im koristiti u svakodnevnom i budućem životu. Kolegicama i kolegama želim puno stručnog usavršavanja, da nadograđuju svoja znanja, puno motivacije, strpljenja za rad, kako bismo svi zajedno ostvarili onaj cilj, a to je da naši učenici uspješno završe osnovnu školu. I na kraj ovog našeg intervjua završio bi jednim citatom koji je onako univerzalan i koji je vrlo važan. Govori o vrijednostima koje mi svi moramo ugraditi, a to su one temeljne vrijednosti čovjeka, a to je mir, poštenje, ljubav. Pa evo citat Svetoga Augustina: tko ima ljubavi u srcu, ima uvijek nešto što može darovati. Na samom kraju, hvala vam što ste prisustvovali ovom intervju. Ja, hvala i tebi.